kaže gdje zapelo, imali šanse da se iziđe iz tih problema i konačno nam kažete oko formiranja vlasti i u našem kantonu i tu ima evo sad nekih novih ideja, novih planova i tako. Dobro, što se tiče vijeća ministara, ja mislim da smo mi završili posao već na zadnjim razgovorima kad smo dogovarali se ORE. To je završena priča, istino kazali smo nije završeno dok ne počnemo čitav proces, dok mi sve završimo. Jedini problem koji se tu još javljao, to je aktiviranje mapa i kako to staviti u kontekst neke politike ili naše plane u budućem vremenu, pa čak čini mi se da i tu imamo rješenja, tako ako mene pitate, neću kazati precizno datum, ali ja vjerujem da u petom mjestu ćemo imati novi saziv vijeća ministara, to je sasvim izvjesno. Toliko što se tiče vijeća ministara, što se tiče ovih drugih razina vlasti, evo ja sam rekao, nastojat ćemo primarno sa partnerima iz Sarajeva dogovoriti izborno zakonodavstvo i sve druge planove, odnosno sve druge aktivnosti koje će postati dio naše agende kad je pitanje Europska Bosna i Hercegovina, to je preduvjet, znači nećemo ići kao sa vijećem ministara s nekom izjavom, nekom partneri s kojima želimo morati, jer su nadležnosti na razini federacije izražene u svakom maltene resoru, s partnerom ovo ima precizna aktivnost i što ćemo raditi svake godine, kako bi mu da preuzeli zemljsku odgovornost za vlast federacije i ja se nadam da i to je realno. Ako to uspijemo, onda ću biti vrlo zadovoljan, ako ne uspijemo, Bože moj, strašćemo za rješenja. Jeli? Što se tiče ovih županijskih razina ili bar tamo gdje HDZ ima svoje bitno učešće, jedina sredina gdje još nismo sve dogovorili, istina li je to formalno, da će se dana, tamo nema velikih problema, je Mostar, gdje smo upravo u tragu sa našim prijateljima Bošnjacima tražili neka rješenja. A obzirom da ja te pregovore uopće ne vodim na tim razinama, ne mogu ulaziti sad u nijanse i detalje, ali smo dogovorili da vrlo skoro završimo taj pregovarački proces, što znači... Mislim da se neće desiti da imamo vijeće ministara, da nemamo vladu i županije u Novom Sadu. Evo, pa da